živili. Trenutno sam na platformi, pa isprike na nestudijskim uvjetima. Moje ime je Jurica Rujić, pomorac sa više od 20 godina iskustva, te bivši profesor pomorske škole u Zadru. Svrha ovih edukacijskih videa, kojih planiram napraviti u više dijelova, naravno, je podijeliti iskustva koje sam stekao prilikom davanja intervjua, a bilo ih je preko 100, te slanja životopisa koje sam poslao sigurno preko 5000, te na kraju kriterija zapošljavanja. Dakle, ja ne mogu obećati posao, niti omogućiti posao, ali vam mogu dati smjernice za bolje razumijevanje kriterija zapošljavanja, slanja životopisa i na kraju samoga intervjua za posao. Postoje glavni kriteriji, postoje skriveni kriteriji i postoje opasnosti. Postoji više načina na koji se može raditi intervju. To je putem video poziva, obično Skype ili Teams, klasičan telefonski poziv, odnosno direktan razgovor sa agentom u njegovom uredu. Kada dođete do faze intervjua, obično i najčešće pitanje je: recite mi nešto o sebi, što reći. Dakle, početi od najstarijeg posla prema novijem i ne duže od jedne minute, jer ne želite u toj jednoj minuti otkriti sve o sebi. Završiti sa frazom: to je razlog zbog kojeg sam danas sa vama i vrlo sam uzbuđen što sam dobio priliku saznati više o ovom poslu. Zadatak onoga koji je na razgovoru za posao je uvjeriti onoga koji radi intervju kako si ti baš ta prava osoba koju on traži. Ne gubiti vrijeme pričajući o prošlim vremenima, držati se činjenica i pričati o poslu za koji se prijavljuješ. Ako si već radio, nemoj nikada negativno pričati o bivšim poslodavcima, samo o tome kako si iskoristio svoj bivši posao za skupljanje iskustava koje želiš donijeti na svoj sljedeći posao. Ako si već radno iskusan, na upit zašto mijenjaš posao možeš odgovoriti na više politički korektnih odgovora. Prvi, istekao ti ugovor. Drugi, došao si do zasićenja te trebaš promjenu jer si uvidio da ne možeš pružiti svoj maksimum. I treće, nije bilo mjesta za napredovanje te tražiš nove izazove. Na upit koje su vaše jače strane i vaše slabosti, što odgovoriti? Evo, počinjemo sa slabostima i kako ih objasniti. Kako ih upakirati da vaše slabosti u biti izgledaju kao vaše vrline. Na engleskom popularno nazvano weaknesses, do's and don'ts. Na pitanje koje su vaše slabosti, nikada nemoj kazati nemam ih. Nikada o tome nisam razmišljao ili to me nikada nitko nije ni pitao. To zvuči kao neiskren odgovor ili manjak samopouzdanja. A odgovori poput ja sam radoholičar ili perfekcionista ne prolaze. To su klišeji. Slabosti, osobnosti i sposobnosti, odnosno vještine. Nikada nemoj razotkrivati i pričati o svojoj intimnoj osobnosti, nikada o sebi u superlativima. Bolje i korisnije pričati o svojim sposobnostima, to jest vještinama. Kada pričaš o svojim osobnostima, poslodavac može stvoriti krivu sliku o tebi, te pomisliti kako su neke od tvojih osobnosti beskorisne i nepopravljive. Umjesto pričati o osobnostima, bolje naglasiti da uvijek postoji prostor za napredak. Slabosti, trik broj 1. Slabost se može upakirati poslodavcu u blažem obliku. Na primjer, introvertiran sam i imam tremu iznositi svoje ideje pred više ljudi. To
poslodavac može razumjeti kao nešto popravljivo, to jest da imaš potencijala pošto priznaješ svoju slabost. Poslodavac također razmišlja da ćeš sa vremenom dobiti samopouzdanje kada ćeš moći stati ispred 15 do 20 članova tima i, na primjer, objasniti PowerPoint prezentaciju. Slabosti, trik broj 2. Poslodavcu objasni svoj plan napretka. Primjer. Svjestan sam da moje ideje su nekada dobre, a nekada i nisu. Cilj mi je na tome poraditi, naravno uz vaše smjernice. Volim se educirati putem knjiga, YouTube videa ili pričati sa iskusnijima od sebe kako bih prikupio potrebne alate koje će mi pomoći za osobni napredak, a samim tim i kolektiva kojeg sam dio. Otvoren sam za usmjeravanje kako bih unaprijedio svoje sposobnosti i uspio kanalizirati svoju kreativnost u potrebnom smjeru. Poslodavac na kraju intervjua može iz tvojih slabosti zaključiti da su u biti one tvoja jača strana. Kako i zašto? Imaš volju za edukacijom i prihvaćanjem smjernica od iskusnijih kolega, svjestan si svojih mana i vrlina. Eto, sa ovim bih završio ovaj dio videa. U sljedećem videu ćemo pričati o samoprezentaciji. Vidimo se sljedeći put. Živjeli!